Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Ovo je Vijest dana. Turbulentno na političkoj sceni. HDZ ima tanku većinu. SDP suspendirao članove. HSS optužuje HDZ za pokušaj preuzimanja nikad više nezavisnih zastupnika u Saboru. Hoćemo li uskoro ponovno na parlamentarne izbore? Evo i ostalih vijesti koje izdvajamo u Dnevniku. Prve reakcije iz Brisela na plan restrukturiranja Uljanika mogle bi stići u petak. Ministar Marić poručio, kad su u pitanju državna jamstva, spremni smo na sve scenarije. Ivica Todorić sutra ima zadnju priliku da izbjegne izručenje Hrvatskoj. Uživo smo u Londonu. Premijer Andrej Plenković u Livnu otvara novi hrvatski konzulat u Bosni i Hercegovini. Bijela kuća demantirala knjigu slavnog novinara Boba Woodwarda o Donaldu Trumpu. Poručuju, to su čiste izmišljotine. Izbacivanjem Darka Milinovića iz HDZ-a vladajući bi u Saboru uskoro mogli imati tek 76 ruku, zbog čega su počela nagađanja o prijevremenim parlamentarnim izborima. No vladajući poručuju, nema razloga za brigu, naša većina je stabilna. Mi idemo na Trg Svetog Marka gdje je naš Hrvoje Krešić. Hrvoje, da je većina stabilna, potvrdili su HDZ-ovi koalicijski partneri nakon sastanka u Banskim dvorima. No je li to doista tako? Naravno da je sve pitanje perspektive. Reći će ovdje koalicijski partneri da zapravo nema govora o nekoj ozbiljnijoj krizi, o nekoj ozbiljnijoj nestabilnosti, da je ovo sada puno stabilnije nego što je bila ona koalicija s Mostom, kako 76 ruku i ne mora u svakom trenutku biti u Saboru, jer zapravo je bitno da postoji kvorum i da se odluke donose kvalificiranom većinom, ali u slučaju neke ozbiljnije krize takva tumačenja bi mogla vrlo lako pasti u vodu, tada će biti itekako bitno koliko je zaista glasova u Saboru. Time se međutim u ovom trenutku nitko, čini se, ne opterećuje previše. Evo priče. Ozbiljni radovi u visokoj politici obično znače da se bliži jesen. Što znači i povratak sabornika u klupe. Zašto je pak potrebno u formi koalicijskog sastanka pretresti čitav niz tema? Javnosti je pritom najzanimljivije pitanje stabilnosti većine. Bude li potrebno? Predsjednik Sabora zna kako će ju čuvati. Da li će nas biti 76 ili 77, manje je važno. Mi imamo svoje zadane ciljeve, politike koje provodimo i nastavljamo radom. Niko se ne smije ni razboliti ako imate 76. Pa kad se neko razboli, onda nećemo glasovati, vrlo jednostavno. To je u redu. To je sasvim u redu. Za Darka Milinovića, koji bi povratkom u Sabor spustio tu brojku sa 77 na 76, HDZ ne želi ni nakon izbacivanja iz stranke otkriti razlog zašto se to dogodilo. Kako je to konkretno, ako možete biti zaista konkretni, naštetilo interesima i ugledu Hrvatske demokratske zajednice? Vi ste dovoljno inteligentni da to jako dobro razumijete. A vi ste dovoljno inteligentni da to objasnite. A tom temom se Radimir Čačić uopće ne zamara. Dapače, tvrdi kako većina uopće nije tema, a i vjeruje da će u oporbi uvijek biti spremnih za suradnju. Vlada može najnormalnije funkcionirati do budžeta, do organskih zakona, do promjene Ustava. Kad HSU i Hrelja, ne, sa svojim glasom u trenutku kad može doprinijeti nešto za populaciju koju predstavlja, to su umirovljenici, ne, da glas za budžet, ne? To nije kupljeni glas, niko njemu ništa dao nije, ne? Zabrinuti nisu ni drugi. Većina je dovoljno čvrsta kao i prije ljetnog raspusta. Kaže gospodin Jandroković, ako se neko razboli, nećemo glasati. Je li to čvrsta većina? Pa svi će biti zdravi. Želim čuti što bi novi izbori donijeli građanima Hrvatske. Ako donosi bolju vladu, stabilniju, jasniju, onda možemo raspraviti o tome. Danas to ne vidim, ali sam spreman za to. Osnovali smo stožer, osnivamo po izbornim jedinicama, pričamo o kandidatima, o programima za svaku izbornu jedinicu. Znači, radimo svoj posao, ali da ćemo isprovocirati prijevremene izbore, nećemo. Da pače, u koaliciji poručuju da ni oporba ne želi izbore, što god govorila. Od ovih naših oporbenih stranaka koji izazivaju izbore izvanredne,
ili predbacuju nema već ne ili ima već ne, mislim da mole Boga da do izbora ne dođe. Je stvar jedino je HDZ spreman za te izbore, kad bil da bil. Ne brine vas potencijalna sezona gripe koja obično dolazi sad na jesen? Ne brine nas, bit će dovoljno ruku u Saboru kad god bude glasovanje. No od viška očito glava ne boli, pa se sve jače šuška kako HDZ vrbuje članove HSS-a. Događa se permanentno, permanentni pokušaj HDZ-a da preuzme HSS na ovaj ili onaj način. To je njihova stara želja, stara boljka, na koju ja kao predsjednik, legalno izabrani predsjednik stranke, sa punom podrškom vrha stranke i svih ključnih ljudi u stranci, mogu Plenkoviću odgovoriti onom starom pjesmom Bijelog dugmeta, ne računaj na mene. Mir u Saboru će stoga trajati barem do izglasavanja proračuna, a bude li u njemu dovoljno stavki da se za svakog nađe pomalo, vjerojatno i nakon toga. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. No neki drugi detalji, prije svega način na koji se ponaša koalicijski partner HNS, upućuju na to da bi se negdje nešto ipak možda moglo valjati iza brda. Ivan Vrdoljak je naime oglasio svoj tweet na džambo plakatima u Osijeku i Zagrebu i pokušava uporno sebe, a potom naravno i HNS, predstaviti kao ultimativnog spasitelja obrazovanja i ultimativnog reformatora obrazovanja u Hrvatskoj. HNS ima novi slogan, pokušavaju se i na neki način na novo izmisliti i sa svojim nekim simbolima. To se obično radi samo u susret velikim političkim kampanjama. Hrvoje, jedna od tema današnjeg sastanka bila i teška situacija u Uljaniku. Ministar financija kaže kako postoji velika vjerojatnost da će jamstva izdana Uljaniku biti aktivirana, te kako je riječ o iznosu koji ukupno doseže razinu od gotovo 70 milijuna eura. Što to znači za hrvatske građane? To znači da će u proračunu biti možda malo manje novca za nešto drugo, jer će jedan dio novca iz proračuna morati otići na podmirenje ovih potraživanja. Pitanje je naravno samo u kojoj mjeri će ta potraživanja u konačnici zaista i iznositi, kolika će biti, odnosno koliko će ih se morati platiti pod hitno, a koliko će se možda moći dogovoriti neki dulji rok otplate. U svakom slučaju, situacija oko Uljanika nije nimalo blistava. Iz vlade poručuju da očekuju da će zapravo povjerenica Europske komisije za zaštitu tržišnog natjecanja, kada dođe u Hrvatsku, dati neke odgovore za Uljanik. Ona pak poručuje da očekuje od vlade konačno neki prijedlog u intervju Jutarnjeg lista, da zapravo do petka očekuje neku konkretnu ponudu, odnosno neki konkretan program restrukturiranja. Do sad se već u nekoliko navrata naglašavalo da prema Europskoj komisiji nije ni u jednom trenutku otišao zaista stvarni, konačni, službeni program restrukturiranja za Uljanik, nego da se do sad sve neslužbeno komuniciralo. Pitanje ostaje, dakle, jesu li u pravu u vladi ili je u pravu povjerenica Europske komisije, a odgovor će vjerojatno biti poznat najkasnije u petak. Imamo situaciju sa ovim jamstvima koja su izdana i koja pokrivaju određene obveze, a koja po svemu sudeći ili postoji velika vjerojatnost da će biti aktivirana. Evo, to je s čim. Možete li nam reći o kojem iznosu je riječ? Obzirom da je objavljeno da se ova četiri broda neće raditi, dakle uz ovih 30 milijuna eura koje je rekao i kolega Horvat, koji se odnosi na takozvana avansna jamstva, treba uzeti još dodatno i u obzir situaciju da su za gradnju tih brodova uzimana i financijski krediti koji su također dijelom pokriveni jamstvima. Dakle, govorimo o iznosu koji doseže i razinu skoro 70 milijuna eura. 2012. kad sam ja vodio taj cijeli proces, ne, jer smo imali bukvalno mač nad vratom, ili da ili ne, ili ćemo riješiti ili ne idemo u Europsku uniju, jer je to bio apsolutni uvjet. Mi smo tu priču postavili, mi smo je riješili, jer se i do tada spavalo, i do tada se spavalo, tad smo rješavali to u par mjeseci. Nakon toga, čujte, nađite jednu garanciju gdje je moj potpis koja će past. Takve nema, ne. Dakle, vlada kad daje garancije za stotine miliona eura, ne, u nekom procesu, onda mora voditi računa kako projekti funkcioniraju, da li se ugovori ispunjavaju, kako idu rokovi, da li će dati sljedeću garanciju ako prije toga je došlo do zastoja. Da, spavalo se. Kako vidite raspored? Naravno, ne bih htio biti u koži gospodina Horvata, sad on ne smije spavati, mora biti jako budan. Ali kakav raspored?
Recimo samo i da je nakon sastanka sa koalicijskim partnerima na kojem je ministar Horvat koalicijske partnere upoznao s detaljima stanja u Uljaniku, Radimir Čačić rekao kako s obzirom na svoje iskustvo iz vremena kada je zbrinjavao hrvatsku brodogradnju, odnosno kada je pokušao riješiti taj problem uoči ulaska Hrvatske u Europsku uniju, da mu se dakle iz današnje perspektive najizglednijom opcijom za Uljanik čini predstečajna nagodba. S Markova trga javio se Hrvoje Krešić. A ne stavljaju se tenzije i u najvećoj oporbenoj stranci SDP-u. Statutarna komisija SDP-a utorak kasno navečer potvrdila je odluku glavnog odbora stranke o dvogodišnjoj suspenziji obnašanja stranačkih dužnosti i članskih prava za četvoricu članova predsjedništva Peđu Grbina, Sinišu Hajdaša Dončića, Mihaela Zmajlovića i Vedrana Babića. Oni pak poručuju, odluka je u potpunoj suprotnosti sa statutom. Mi nastavljamo djelovati. Dvogodišnju suspenziju koju je sada potvrdila i statutarna komisija četvorica SDP-ovaca će ignorirati. I stranke ne odlaze, a i dalje traže da to učini Davor Bernardić. Takva odluka ni na koji način ne utječe na naše djelovanje jer ju smatramo nelegitimnom. Dakle, odluka glavnog odbora je u potpunosti u suprotnosti sa našim statutom i po nama je ona ništavna, dakle mi nastavljamo djelovati. Još se uvijek čeka pisano obrazloženje odluke, neslužbeno se čuje da su protiv bila 2 od 8 članova koliko ih je bilo na glasanju. Pomogla očito dakle nisu ni svjedočenja uglednih SDP-ovaca koji su branili suspendirane. Dan ranije jedan član komisije podnio je pak ostavku zbog pritisaka. Bitno je da je još jedno stranačko tijelo stalo u obranu lika i dijela predsjednika stranke, a na štetu same stranke. Iako čitava Hrvatska vidi da SDP ide meteorskom brzinom u propast. Rejting stranke od 17% ili Bernardića od 0,7% nije plod urote zločestih agencija, nego naša realnost. Na pitanje očekuju li izbacivanje iz stranke suspendirani ne žele spekulirati. S druge strane, pitanje je koliko će još dugo Bernardić izdržati. Većina potpisnika nedavne peticije za njegovu smjenu u petak bi se neformalno trebala susresti nedaleko od Karlovca. Ostala je jedna klika ljudi unutar SDP-a koja zapravo brani ono što velika većina članova u SDP-u traži, a to je da se rješenje u SDP-u potraži na novim izborima. Stranka je u ovom trenutku disfunkcionalna, da 2/3 kluba zastupnika traži odlazak predsjednika stranke, samim time i predsjednik je disfunkcionalan. Upravo se zato smatra da prijelomni trenutak za Bernardića neće se odigrati u Karlovcu, već u Saboru prije početka jesenskog zasjedanja. Kako stoji predsjednik Davor Bernardić? Kako stoji predsjedništvo, ostatak predsjedništva nakon suspenzije ovih 4 članova predsjedništva? Vidjet će se na sjednici kluba zastupnika, koja će sigurno biti dramatična. Bernardić je naime najavio preuzimanje kluba zastupnika, istog onog koji prvo nije htio voditi, a iz kojeg je kasnije 2/3 SDP-ovaca zatražilo njegov odlazak. Klub bira i potpredsjednika Sabora, pa je pitanje kako će funkciju oduzeti suspendiranom Siniši Hajdaš Dončiću. Mnogi me zovu i pitaju što će sada biti sa mnom, ali što se meni događa? Ništa. Prema mojoj procjeni, Bernardić me ne može smijeniti s mjesta potpredsjednika Sabora, jer nema većinu u klubu zastupnika SDP-a. Tako da se meni ništa ne događa, a Bernardić samo sebi radi cirkus. Sada već skoro dvogodišnja SDP-ova cirkuska karavana nastavlja dalje. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. A danas su se na Iblerovom trgu s predsjednikom SDP-a Davorom Bernardićem sastali predsjednici SDP-ovih županijskih organizacija. Na sastanku se je raspravljalo o pripremama za izbore za Europski parlament i za moguće prijevremene parlamentarne izbore. Svi sudionici sastanka su jednoglasno poručili da im je svima cilj jači i bolji SDP, a na upit oko komentara na suspenziju 4 člana stranke iz SDP-a poručuju SDP je stranka koja ima svoja tijela i koja o stranci ne polemizira putem medija. SDP poštuje svoj statut i odluke stranačkih tijela. Vidjeli smo, kriza u škverovima Uljanik i 3. maj se nastavlja. Također, ministar financija je progovorio i o najgorem mogućem scenariju. Mi idemo uživo u Rijeku gdje je naš Ranko Stojanac. Ranko, kako sindikati i radnici komentiraju prvo izjave ministra gospodarstva, a onda i financije?
Oni na sve oči i uši uprte su u ovu našu nesretnu vladu, a što sindikati kažu? Pa nemojmo se lagati, danas u 3. maju nećete čuti niti jedan disonantan ton, odnosno niti jednu žešću kritiku koja je upućena ovim ministrima. Dapače, svi oni pozivaju i mole vladu da ih izbavi iz ovih ralja koji ih sve više stežu, a hoće li uspjeti vidjet ćemo. A privatno što kažu radnici i sindikati, pa to bolje da ne kažem, svi znamo kakvi su političari, na kakvoj su cijeni danas u Hrvatskoj. Pogledajmo prilog. Ogladnjeli trećemajci, ali ukinulo im marende pa naručuju picu. Nije to hrana za metalca, ali vlada to, žale se, ni ne zna. Zahtijevamo od Ministarstva gospodarstva još aktivnije uključenje, da pače svakim danom 3. maj sve više tone, a vidimo znači iz razloga kojega. Apeliramo na Vladu Republike Hrvatske da mora garantirati brodovlasnicama završetak gradnje i da 3. maj mora imati svoju opstojnost. Stoje na mrtvom vezu ti brodovi za Kanađane i Norvežane, pa vlada je jamčila za njih, ali uprava kažu, ona je sve ugovarala bez pokrića. Šta je uopće ta uprava i za koga ona u stvari radi i šta je ona u stvari radila tolike godine? Znači, ona je sustavno uništavala i Uljanik izgleda i 3. maj, a 3. maj posebno. Ja mogu samo reći da je to na jedan mafijaški način napravljeno i odrađeno. Policija je ušla u škver, no sumnjičav je naš narod. Ja se duboko nadam da neće doći zapravo iz vlade, iz Zagreba nekakvo zeleno svjetlo da se ono što se pronađe stavi u ladice, nego da ono što stvarno pronađu i što se dokaže kao nekakva kriminalna radnja, da oni koji su odgovorni za to i odgovaraju. Sumnjate možda u naše pravosuđe? Pa mislim da 90% građana Republike Hrvatske sumnja u naše pravosuđe, onih 10% koji ne sumnjaju vjerojatno imaju dil sa pravosuđem. U međuvremenu žele potjerati direktora natrag u Istru. Želimo direktora koji će prije svega znati svoj posao, raditi ga odgovorno i odgovarati za njega. A naravno da bi mi sentimentalno volio da bude iz Rijeke, ali nažalost nisu svi Riječani koji su sudjelovali svih ovih godina uvijek bili naklonjeni 3. maju u Rijeci, to sada povjesničari će vjerojatno bolje znati nego ja, ali ne treba ići daleko u povijest. Dovoljno se vratiti 5-6 godina. Milanović na vlasti, a o brodogradnji mu brinu Čačić pa Vrdoljak. Riječki SDP-ovci se nisu bunili zbog odlaska 3. maja u ruke Uljanika. E sada kad se vreća razbila, kada je 3. maj zaista ostao na suhom, kad je ostao najveća žrtva svega onoga što se zbivalo, trebala bi se i riječka politika zapitati što je radila, odnosno ono što nije radila. Dakle, i danas kada župan Zlatko Komadina protestira i traži od vlade, mogao je to napraviti dok je sjedio u toj istoj vladi, barem po meni. Veliki 3. maj, barem će se izdaleka lijepo vidjeti taj impresivni spomenik industrijskoj Rijeci. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. A sutra će se oglasiti spomenuti Komadina, to očekujemo. On najprije ima sastanak sa Gianijem Rosandom, predstavnikom uprave Uljanika, a onda veliki skup kriznog stožera u kojem je još gradonačelnik Obersnel, sindikati i ostali, zajedno sa saborskim zastupnicima iz ovog kraja. Što ćemo tamo čuti? Pa ne znam, oni najradikalniji kažu nema amnestije od ove travestije. Nina? Što ćemo tamo čuti? Svakako čuti ćemo sutra. Tebi, Ranko, hvala za danas. Iz Rijeke se javio i Ranko Stojanac. Ivica Todorić, bivši vlasnik Agrokora i trenutačno bjegunac pred hrvatskim pravosuđem, trebao bi se sutra pojaviti na sudu u Londonu koji će odlučivati o njegovom izručenju Hrvatskoj. Mi idemo uživo u London gdje je naš Domagoj Novokmet. Domagoja, više mogućnosti otvoreno. Koje su sve opcije na stolu? Tako je, Nina. Lijep pozdrav iz Londona. Royal Court of Justice koji se nalazi iza mene. Nekoliko je mogućnosti, no naravno samo je jedna ona koja je posebno opasna za Ivicu Todorića, a to je situacija u kojoj sutra sudac Saperstone ekspresno odluči potvrditi prvostupanjsku odluku sutkinje Arbuthnot iz travnja ove godine i narediti izručenje, odnosno postupanje po evropskom uhidbenom nalogu koji je izdala Hrvatska. Ivica Todorić i njegov tim
nastoje se detaljno pripremiti kako bi se tome suprotstavili. Mnogo je spekulacija o tome koji su im alati potencijalno na raspolaganju. Gotovo sigurno će taj tim posegnuti za dodatnim kadrovskim pojačanjima. Podsjetimo i odvjetnički tim koji je pratio Ivicu Todorića u travnju, bio je nešto drukčiji u odnosu na onaj tim s kojim je prvi puta pristupio pred britansko pravosuđe. Ovaj puta taj tim mora biti pojačan jakim ljudima. Najvjerojatnije će za početak tim Ivice Todorića tražiti odgodu i pri tome će se, pretpostavlja se, pozivati na nove okolnosti koje su se dogodile u Hrvatskoj. Prije svega na razotkrivanje afere Hotmail, na razotkrivanje uloge Martine Dalić u čitavoj priči, na njezin odlazak zbog otkrića aktivnosti grupe Borg, ali i na najnovije otkriće upravo N1 televizije, a to je svjedočenje Martine Dalić pred USKOK-om, nakon kojeg je postalo očito da je potpredsjednica Vlade Republike Hrvatske u ovom slučaju cenzurirala medije, na netransparentan način koristila sigurnosno-obavještajnu agenciju, a pitanje je i koja je njezina uloga u odnosu Knighthead fonda, lešinarskog fonda iz Sjedinjenih Američkih Država i Ante Ramljaka. Sve su to vjerojatno argumenti za kojima će posegnuti obrana Ivice Todorića. Naravno, najidealniji rasplet za njih bio bi da se sutra donese odluka o tome da se on smije žaliti, jer on u ovom trenutku još uvijek nastoji britansko pravosuđe uvjeriti da mu uopće dozvole da se žali. Naravno, postoji neka međukombinacija u kojoj bi sutra sudac Saperstone mogao odlučiti odgoditi čitav proces. Što će se međutim događati u slučaju da doista britansko pravosuđe sutra odluči da je vrijeme da Ivica Todorić krene put Zagreba, pogledajte u reportaži Vanje Kranic. Pobjegao je u London, protivio se izručenju, a sada Ivica Todorić već u moguć dobrovoljan dolazak, no ne objašnjava kako, niti znači li to da će na očekivanom ročištu povući neki konkretan potez. Ja ću se vratiti, nastojat ću, kako se zove, neku muziku organizirati kad tamo dođem, ako ću ikako moći, pa da otpjevamo neku pjesmu kume i tako dalje, Plenkoviću i njegovima koji na taj način, kako se zove, rade, a ja mislim da će vrlo brzo svi uvidjeti kakav su oni kriminale radili. Ne bude li nepredviđenih poteza, a mogući su oni koji bi priču ubrzali, kao i oni kojima bi se eventualno pokušalo dobiti na vremenu, a London Todorića pošalje kući, u Hrvatskoj bi mogao biti vrlo brzo. Pa nekako u cijelom postupku koji je do sad bio u Londonu, mislim da stvar ide prema izručenju. Mislim da stvar ide u tom smjeru, ja moram priznati da to očekujem. Ako dođe do toga, tada je stvar tehnike kako to izrealizirati između naših ministarstva unutarnjih poslova i britanskog nadležnog tijela. Pa vrlo brzo, evo to je sad isto stvar tehnike, je li to 10 dana, je li to 20 dana, nemojte me za riječi, to stvarno ne ovisi o meni jer naše ministarstvo u tome onda ne sudjeluje. Zrakoplov i to redovna linija sasvim je moguća opcija za predaju, a kad jednom prvi čovjek Agrokora stigne kući, čeka ga suočavanje s kaznenim progonom, istražni zatvor, rješavanje njegove žalbe koja je bila na čekanju, te u jednom trenutku i njegovo prvo ispitivanje. Pa on će biti doveden u prostorije okružnog zatvora u Zagrebu u roku 24 sata ili 48 se mora riješiti žalba. Ukoliko žalba bude usvojena, on će biti pušten iz istražnog zatvora. Ukoliko bude odbijena, ostaće. Tužiteljstvo može zatražiti istražni zatvor zbog opasnosti od bijega nakon što ispita sve svjedoke, no Ivica Todorić tvrdi rešetke ga ne straše. Vi mislite da se ja bojim zatvora? Pa ja sam u borbi, ja sam i sad u zatvoru, na neki način ću reći. Ne? Ja sam u borbi, ja sam već cijeli život u zatvoru, za cijeli život radio 24 sata. Većina svjedoka je već ispitana. Nije baš česta praksa, iako je dopuštena zakonom, no u ovoj istrazi odvjetnici su prisutni na ispitivanju svjedoka. To do sad Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu kao niti USKOK nisu dopuštali. Ja ne mogu ulaziti u razloge zašto su baš u ovom predmetu to dopustili, osim što mogu pretpostaviti da je to učinjeno zato da se obrana gospodina Ivice Todorića u Engleskoj ne bi mogla pozivati na to da bi im time bilo prekršeno pravo na pravično suđenje.
Za velik dio okrivljenih u ovom predmetu bit će važno i vještačenje. Ono je nedavno povjereno poljskoj tvrtki s rokom od 3 mjeseca. Ne znam da li je realan rok od tri mjeseca u kojem vještačenje moraju obaviti, osim što vam mogu reći da nije uobičajeno da se vještačenje povjerava stranim trgovačkim društvima. U eventualnom budućem procesu to nosi i prijevode i eventualne tumače u slučaju ispitivanja, no do tada će proći još vremena. Za dovršetak istrage tužiteljstvo ima još oko 8 mjeseci prije nego na red dođe optužnica koju su već najavili. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Podsjetimo što je ono što se stavlja na teret Ivici Todoriću u Hrvatskoj. S jedne strane, to je lažno prikazivanje privatnih troškova kao troškova pripreme IPO-a, odnosno javne ponude dionica Agrokora koja se nikad nije dogodila. Lažno prikazivanje dobiti nakon koje se tvrdi DORH onda izvlačio novac za potrebe Ivice Todorića. Sumnjiv način na koji je otkupio dionice Agrokora od EBRD-a i naravno upitno postupanje po samoj dokumentaciji. S druge strane, Ivica Todorić i njegovi zastupnici pred britanskim pravosuđem tvrde da je istraga daleko od toga da bude gotova. Smatrali su skandaloznim to što je DORH tvrdio da će optužnica sigurno biti potvrđena, jer smatraju njegovi odvjetnici to ne može u Hrvatskoj i u hrvatskom sustavu tvrditi nitko, i upozoravali su da hrvatska praksa pokazuje da će Ivici Todoriću, s obzirom na blokadu imovine, biti nemoguće u praksi platiti jamčevinu, pa bi mu se moglo dogoditi da u hrvatskom zatvoru provede i 3 godine prije nego što uopće bude u prilici odgovarati na ono što mu se stavlja na teret. Ivica Todorić inače u međuvremenu je govorio i za slovenski Pop TV. Evo što je uz ostalo rekao slovenskim kolegama. Znači, ja sam dobio ponudu 10.3. 900 milijuna eura od banaka za kredit. Tog istog dana je to saznao jedan advokat, neki Šavorić iz Hrvatske, i on je odmah zvao Daličku. Dalička je isti čas zvala te bankare kod sebe i za 4 dana su bili 14.3. kod njoj na sastanku. Oni nisu htjeli se povući i ona je 14. na večer pustila N1 informaciju o tome kako se zove o tom sastanku, i onda su me počeli udarati 15. 16. a ona je 16. došla k meni, jer su 15. pustili novine protiv mene, već je bilo čudo jedno kako se zove, i televizije i tako dalje. I onda je rekla, biše ti strašno, potpiši i predaj firmu. Mislim, pazite, pa to mafija. U pokušaju skretanja pozornosti sa onoga što se njemu stavlja na teret na ono što se kasnije događalo, Ivica Todorić često upire prstom u novinare, tako i kada je razgovarao sa mnom u Londonu, također tvrdio da je N1 taj koji ga je srušio. Sutra će dakle Ivica Todorić doći ovdje, bit će s njim i njegovi hrvatski odvjetnici, ali pretpostavlja se i odvjetničko pojačanje, jer s druge strane bit će jedna od možda najmoćnijih i najutjecajnijih odvjetnica u britanskom pravosuđu kada su u pitanju postupci izručenja. To je odvjetnica koja je, na primjer, nastupala u slučaju izručenja bivšeg diktatora Pinochea i u mnogim drugim slučajevima. Rose Montgomery je osoba koja je potpuno dominirala onim prvostupanjskim suđenjem, i Ivica Todorić i njegov tim sigurno moraju pripremiti neki jači protuudar u slučaju da sutra žele polučiti nekakav uspjeh. Sigurno će to biti i prilika, pretpostavljam i novinari, da Ivica Todorić još jednom ovdje i pred zgradom suda u Londonu upre prstom u one sumnjive poslove koji su se događali nakon njegovog bijega, poslove koji su uključivali grupu Borg, poslove koji su uključivali mnoge sumnjive i nerazjašnjene odnose koje Vlada Republike Hrvatske i dalje odbija u potpunosti rasvijetliti. Ja ću samo na kraju reći da je danas i, na primjer, GONG prijavio Američkoj komisiji za vrijednosne papire upravo fond Knighthead zbog sumnje u trgovanje povlaštenim informacijama, budući da je Knighthead više puta javno isticao da su se u čitavu operaciju uputili tek nakon kontakata sa hrvatskim vlastima. Ante Ramljak je pred USKOK-om svjedočio da ga je upravo Martina Dalić spojila s Knightheadom.
Iz Londona, Domagoj Novokmet. Agrokor je odgovorio na žalbe koje su 92 vjerovnika podnijeli na rješenje Trgovačkog suda u Zagrebu o nagodbi u postupku izvanredne uprave nad Agrokorom, pri čemu Visokom trgovačkom sudu predlaže da sve te žalbe odbije kao neosnovane ili nedopuštene i potvrdi prvostupanjsko rješenje o nagodbi. Na internetskim stranicama Trgovačkog suda u Zagrebu objavljen je podnesak Agrokora Visokom trgovačkom sudu u kojem se navodi da taj koncern drži da je prvostupanjski sud pravilno i potpuno utvrdio sve činjenice koje su relevantne za donošenje rješenja, da je na tako utvrđeno činjenično stanje pravilno primijenio materijalno pravo, da je rješenje valjano i potpuno obrazloženo, te da njegovom donošenju nije prethodila bilo kakva postupna povreda. Potpise referendumskih inicijativa Narod odlučuje, istina o Istanbulskoj, provjeravat će Agencije za podršku informacijskim sustavima APIS, s kojom je Ministarstvo uprave sklopilo ugovor vrijedan 1 milijun kuna i to bez PDV-a. Sve će nadzirati 7-člano povjerenstvo u kojem su predstavnici Ministarstva uprave, MUP-a i Agencije za zaštitu podataka. Rok za provjeru valjanosti potpisa je 45 dana i teče od danas, poručuje ministar Lovro Kuščević. Još jednom šaljem poruku, a naročito svima onima koji su zagađivali medijski prostor proteklih nekoliko desetaka dana, koji su izrazili sumnju u nepristranost države, državne uprave, javnih službenika u ovaj posao, da je to krajnje neopravdano, da je to, ja bih se usudio reći težu riječ, ali evo neću ovdje ispred medija, jer sumnjati u državnu upravu, u djelatnike ministarstva uprave, u djelatnike Ministarstva unutarnjih poslova, u djelatnike APIS-a, u djelatnike nezavisne agencije za zaštitu osobnih podataka je u najmanju ruku nije primjereno. Dakle, još jednom, za kraj, jamčim da će se posao napraviti upravo u skladu sa zakonom o referendumu, da će svi dobiveni podaci biti javno i transparentno predočeni hrvatskoj javnosti. 6-godišnja djevojčica s vukovarskog područja hospitalizirana je nakon što je oboljela od virusa zapadnog Nila i smještena u klinici za infektivne zarazne bolesti Osječkog KBC-a. Virusna bolest zapadnog Nila u nekim slučajevima dovede do smrti oboljele osobe, a sreća u nesreći je što najveći broj zaraženih ili ne pokazuje simptome ili su to simptomi slični gripi, bolovi u rukama, nogama, visoka temperatura i glavobolje. U 1% slučajeva zaraze dođe do encefalitisa kao kod 6-godišnje djevojčice. Direktor veterinarske stanice Vukovar Tomislav Šota izjavio je kako se još jedan slučaj serološki potvrđuje, ali nitko nije životno ugrožen. David Kruljac nagodio se s tužiteljstvom te na Općinskom kaznenom sudu u Zagrebu priznao da je u hladnjaku u očevu stanu u zagrebačkim Gajnicama čuvao 4,5 kg marihuane i 27 grama kokaina. Sporazumno je osuđen na godinu dana zatvora, no kazna mu je zamijenjena za 730 sati rada za opće dobro. Ova odluka jučer je izazvala niz reakcija. A evo što o svemu kaže danas majka oboljelog od multiple skleroze koji je osuđena 2 godine zatvora jer je uzgajao stabljike marihuane kako bi se od toga napravio ljekovito ulje za svoju bolest. Međutim, nema sličnosti jer Juanito je za svoje zdravlje radio, a koliko sam ja bila pročitala, ne znam da li je to istina, da je to bilo namijenjeno za druge svrhe. U toku dok je Juanitova presuda bila, je bilo govora isto tako onaj gospodin što je sa brodom ubio toliko ljudi. Juanito nije ubio nikoga. To ne zaboravimo. Naše pravosuđe nije pravedno jer ne osuđuje pravedno ubicu od onoga ko se bori za svoje zdravlje. Pa recite mi šta trebam? Ja sam ogorčena. Ogorčena, ljuta. A ministar pravosuđa Dražen Bošnjaković je predstavljajući prijedlog novog ovršnog zakona kazao kako će ovrhe definitivno pojeftiniti i naglasio da se novim zakonom, za koji očekuje da će biti prihvaćen početkom iduće godine, redefinira uloga sudionika u tom procesu i postupak ovrhe koncentrira na sudove. Važni su nam i dalje javni bilježnici jer ne možemo sudove zatrpati sa velikim brojem ovrha, zato će javni bilježnici po novom ovom zakonu
biti povjerenici suda. Oni bi obradili predmet, pripremili, a sud bi donosio konačnu odluku gdje možemo na neki način poboljšati tu situaciju da ovrha ne bude tako preoštra, nego da se držimo određenih standarda. Pa smo uvažili cijeli niz zahtjeva sindikata gdje smo cijeli niz u principu prihoda izuzeli od ovrhe, ne znam, dnevnice, razno razne naknade, naknade za odvojeni život, to sve neće više biti prihodi koji će moći ići u ovrhu. Premijer Andrej Plenković boravi u Livnu, gdje zajedno s hrvatskim članom predsjedništva BiH Draganom Čovićem otvara još jedan hrvatski konzulat u Bosni i Hercegovini. Mi idemo u Livno, gdje je naša reporterka Dženana Kamenić. Dženana, ne samo da se otvara konzulat, nego u potporu i za 2018. izdvojeni su novci za 5 velikih projekata u Livnu. O čemu se radi? Da, tako je. Prije svega da kažem da je evo, prije nekoliko trenutaka završena svečana ceremonija otvaranja konzulata i trenutno je u toku obilazak konzulata kojeg su prije nekoliko trenutaka otvorili hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i hrvatski premijer Andrej Plenković. Dakle, u pitanju je konzulat koji se otvara nakon duže vremena, koji će stanovnicima kantona 10 omogućiti da ne moraju po dokumente i neke druge konzularne usluge ići u Livno. Dakle, u toku svog obraćanja hrvatski član predsjedništva Dragan Čović je kazao je kako zaista ohrabruje konstantna pomoć vlade, da zapravo to daje veliko ohrabrenje hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, da im olakšava u njihovim problemima. S druge strane, Andrej Plenković je u svom govoru kazao kako me čast što evo, nakon godinu dana, prije godinu dana je boravio ovdje u Livnu i obećao da će otvoriti konzulat i sretanje što je upravo to ispunio. Kaže da je naročito ponosan što su poznati Hrvati, uspješni Hrvati upravo potiču iz Livna, kao što je izbornik Dalić, zatim i poduzetnik Mate Rimac. Također kazao je kako konstantno pružaju podršku Bosni i Hercegovini ka njenom putu ka Evropskoj uniji i NATO savezu. Međutim, kazao je kako čini sve kako bi Hrvati u Bosni i Hercegovini bili jednakopravni, kako bi se poštivala ravnopravnost sva tri naroda. Kada je riječ o 5 projekata, zapravo premijer Plenković je danas obići sve objekte koje je financirala vlada Hrvatske, a izdvojila je novac u 2018. godini, dakle, za 5 projekata. Radi se o Franjevačkom muzeju i galeriji, muzičkoj školi, srednjoj strukovnoj školi u Livnu, zatim domu zdravlja kao i rekonstrukciji saobraćajnice u Čelebiću. Nakon što završi obilazak ovdje u konzulatu, premijer Plenković će sa domaćinima, ali dakle sa gostima, među kojima su i potpredsjednik Hrvatskog sabora Miljan Brkić, ministar zaštite i okoliša Tomislav Ćorić, zatim ministrica kulture i brojni drugi obići i kantonalnu bolnicu ovdje u Livnu, zatim i Franjevački samostan Svetog Petra i Pavla, čime bi trebala i završiti ova posjeta Bosni i Hercegovini. Iz Livna se javila Dženana Kamenić. Dramatične scene na ulicama glavnog BiH grada, gdje se i danas održavaju prosvjedi razvojačenih branitelja. Nakon što su se okupili ispred parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, branitelji su blokirali glavnu prometnicu u središtu Sarajeva, a došlo je do incidenta između branitelja i pripadnika policije. Branitelji već mjesecima traže održavanje sjednica zastupničkog i Doma naroda, parlamenta Federacije BiH i usvajanje njihovih zahtjeva. Da će to danas sve biti regularno, da ćemo otići nekim mirnim putem, da ćemo otići neke mirne proteste obaviti. Međutim, došli smo do pola puta, na jedan put su nas specijalci počeli psovati, vrijeđati, gurati. I ogorčen sam zato što ga je pretukla policija. Ja ovu priliku koristim, ako vaš medij može dobaciti do Bakira Izetbegovića, da da naredbu da se borci ne tuku, da policija fiškuje. Ovi koji pravi probleme na ulici, tu ima ubačen elemenata, ja to znam. Ja znam kako radi vlast, ima ubačen elemenata, zivaju, prave da bi rekli to su radili borci. Ne može ovako da kolje po tijelu, ovo nije suzva, samo su, ovo je nešto otrovnije.
Međunarodni sud u Hagu prihvatio je zahtjev obrane Ratka Mladića za izuzećem trojice sudaca žalbenog vijeća koji će razmatrati Mladićevu žalbu na prvostupanjsku presudu kojom je osuđena doživotni zatvor zbog genocida i zločina protiv čovječnosti tijekom rata u Bosni i Hercegovini. Sva trojica izuzetih sudaca iskusni su suci Haškog suda Ameron, sudac koji je oslobodio hrvatske generale Gotovinu, Markača i Čermaka, bio je i dugogodišnji predsjednik tog suda, a sada je predsjednik mehanizma za međunarodne sudove pravnog slijednika Haškog suda, čiji je rad okončan koncem prošle godine. Bijela kuća odbacila je istinitost tvrdnji u knjizi Boba Woodwarda Strah Trump u Bijeloj kući, koja se temelji na intervjuima, bilješkama sa sastanaka, osobnim dnevnicima i vladinim dokumentima koje je prikupio novinarski veteran, dobitnik Pulitzera i suotkrivač afere Watergate, nakon koje je odstupio Richard Nixon. Na simboličan datum 11. rujna izlazi Woodwardova duboka analiza Trumpa kao neobrazovanog, koleričnog i paranoičnog predsjednika kojeg njegovi ministri i suradnici neprestano pokušavaju kontrolirati kako bi izbjegli teža odstupanja. Izvaci iz knjige temeljene na tisućama snimljenih minuta razgovora sa protagonistima i svjedocima donose brutalne komentare Trumpovih najbližih suradnika. Woodward says other top officials were equally harsh, from chief of staff John Kelly, who said he's an idiot. It's pointless to try to convince him of anything. He's gone off the rails. We're in crazy town. This is the worst job I've ever had. Then, according to Woodward, there's Defense Secretary James Mattis, who said the president has the understanding of a fifth or sixth grader. U seriji tvitova i priopćenja iz Bijele kuće Trump se obrušio na Woodwarda. U knjizi imenovani ministri požurili su s opovrgavanjem u medijima objavljenih navoda iz knjige. Njihovi citati su izmišljotine. Je li Woodward operativac demokrata? Jeste li primijetili tajming? Tajming je u svakom slučaju loš za Trumpa, jer osim istrage Roberta Millera o miješanju Rusije u njegovu izbornu kampanju u studenom, SAD čekaju izbori za Senat i predstavnički dom. Prema posljednjim anketama, demokrati su u vodstvu čak 14%. Ako ovo nije znak upozorenja Kongresu, republikancima u Kongresu koji kaže kao prvo moramo zaštititi Millerovu istragu, drugo ne smijemo slijepo slijediti ovog predsjednika i njegovu nekompetentnost, koja je tema kroz ovu knjigu, te njegovu nesmotrenost i njegovu nebrigu za nacionalne interese naspram svojih vlastitih interesa. Vrijeme je da republikanci kažu Trumpovo predsjedanje je nacionalna izvanredna situacija. A Trumpov pokušaj optužbe Woodwarda doživio je ozbiljan šamar i nakon objave audio snimke razgovora dvojice, u kojoj se doznaje kako je Bijela kuća u više navrata odbijala traženi Woodwardov intervju s predsjednikom za samu knjigu. Said he had talked to you about talking to me. Now is that not true? Senator Graham actually mentioned it quickly on one meeting, and that is true. U doba kada se sve može etiketirati kao lažna vijest i urušiti kredibilitet svakog kredibilnog novinara i izvora, borba za slobodu medija smatraju i Bernstein i Woodward važnija je no ikada do sada. Ivana Dragičević, N1. A u Zagrebu je u isto vrijeme boravio prijatelj Donalda Trumpa, Josef Cinque, šef Američke akademije za uslužne znanosti. U fokusu javnosti bio je lani kada su američki mediji objavili da je krajem 80-ih bio osuđen zbog krađa umjetnina, a kada su za to pitali Trumpa, pravio se da ga ne poznaje. U razgovoru za N1, kojeg ćete imati prilike gledati u nedjelju u emisiji TNT, za sve je poput Trumpa optužio medije. When you have a problem with the press, not me. To vam je tako kada imate problem s medijima. On ga ima, ne ja, i to zbog lažnih vijesti. On je tek počinjao i ispričao mi se zbog toga. On ne mora ništa objašnjavati medijima i onako ga mrze, jer su to sve lažne vijesti u Americi. A mi smo stigli i do sporta. Vijesti iz sporta pripremio je kolega sa sport kluba, Marin Mrduljaš. Rafael Nadal i Juan Martin del Potro igrat će međusobno u polufinalu teniskog US Opena. Španjolac je nakon 5 sati velike borbe u 5 setova pobjedio Austrijanca Tima, koji je dobio prvi set sa 6-0. Uvjeti za igru su bili teški, ali sam uspio pobijediti velikog protivnika. Iskreno, žao mi je Tima. Vrhunska osoba, jedna od najboljih na turu. Najvažnije je da sam ušao u polufinale. Trebam se odmoriti kako bih bio 100% spreman za još jedan naporan meč. Protiv Del Potra je zahtjevno igrati na tvrdoj podlozi. Argentinac Del Potro nakon gubitka prvog seta u tie breaku sa 6-3, 7-6, 6-2 nadigrao Amerikanca Isnera.
Najboljeg hrvatskog tenisača Marina Čilića oko 20 sati u četvrtfinalu čeka Japanac Nishikori u reprizi finala US Opena iz 2014. godine, kada je u tri seta slavio Čilić za svoj prvi i za sada jedini Grand Slam. Još se sastaju Đoković i Australac Milman, senzacionalni pobjednik nad Federerom. Kod tenisačica u turniru više nema braniteljice naslova Sloane Stephens. U četvrtfinalu Amerikanku je sa 6-2, 6-3 pobjedila Latvijka Sevastova, koja će u polufinalu igrati protiv Serene Williams. Iskusna Amerikanka nije dozvolila iznenađenje u dvoboju sa Karolinom Pliškovom. Bilo je 6-4, 6-3 za sat i pol igre. U preostala dva meča četvrtfinala sastavi se Osaka Curenko i Suarez Navarro Kiz. Marin Mrduljaš, Sport klub. A kako nas vrijeme očekuje idućih dana, zna Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Oblaci se razilaze i sutra će nam sunce biti naklonjenije. Dojam vremena samim time više ljetni. Da smo klimatološki ipak u jeseni, bit će jasno ujutro na kopnu gdje će biti svježe i maglovito. Svi vi koji ćete se naći na prometnicama, svakako budite oprezni, vidljivost može biti smanjena. Magle će ponegdje u unutrašnjosti biti već noćas uz manju naoblak. U većem dijelu zemlje ipak noćni sati bit će pretežno vedri. Vedrinom će se i sutra moći pohvaliti Jadran, što je odlična prilika da se još okupate svi vi koji ste na moru, naravno. Dok će duž obale vidimo biti pretežno sunčano, na kopnu će sunce dijelom prekrivati oblaci, pri čemu na krajnjem sjeverozapadu može pasti i koja kapljica kiše. Iako će u unutrašnjosti povremeno biti tmurnije, bit će mirno i vjetar će biti većinom slab. Na moru će biti umjereno vjetrovito u noći, ujutro uz buru, dok će u drugom dijelu dana puhati zapadnjak i sjeverozapadnjak, u dijelu Dalmacije jugozapad. Strujanje će definirati temperature i one će u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od 11 do 14 na kopnu. Više vidimo duž obale pretežno od 18 do 21. Sutra će na moru biti više nego ugodno i broj stupnjeva bit će oko 28-29, niži u unutrašnjosti većinom od 24 do 27. Već u petak bit će malo manje toplo, kako će vidimo biti oblačnije i to sve više prema kraju dana, što će rezultirati kišom i pljuskovima na sjevernom Jadranu i u sjeverozapadnoj unutrašnjosti. Subota će biti kišovita i pljuskovita gotovo diljem zemlje. Tek bi na istoku i u Dalmaciji oborina mogla izostati. Nedjelja će biti većinom suha uz tek prolazne pljuskove u dalmatinskom zaobalju. Gledali ste Dnevnik N1. U 22 sata s vama će biti Ilija Jandrić, a do tada sve vijesti pratite na našem portalu. Hvala na pozornosti i do sutra. Doviđenja.